mnogi ne znaju, prema zakonu o zemljišnim knjigama, znači svaka promjena u zemljišnim knjigama mora biti ili evidentirana u ZK ulošku ili mora biti u knjizi ovih isprava, u zbirci isprava. Međutim, ovdje je bio slučaj da nije postojala nikakva evidencija o bilo kakvom dugu, niti bilo kakve sumnje i ja sam kupila zemljište u takvom stanju u kakvom je ono bilo, točno. Kad sam shvatila da je založno pravo uknjiženo sa jednim rješenjem koje je bilo nezakonito, još uvijek jest, još se borim da to riješim, znači bez pouke o pravnom lijeku i bez dostavne naredbe, to je jedno čisto interno rješenje kojim je sudac uknjižio dug kako stranke ne bi ni znale da je upisano založno pravo. Prvi korak je bio pokrenut brisovnu tužbu. Međutim, brisovnu tužbu može pokrenuti samo onaj tko je prodao nekretninu, odnosno prethodno uknjiženi vlasnik i tu smo već zapeli na prvoj preponi. Normalno, brisovna tužba je odbijena, međutim, istovremeno je sudac napravio također jednu grešku, a to je da je povećao založno pravo za dvostruki iznos. Znači, više mu nije bilo dovoljno onih 400.000 maraka, već je povisio na 800.000 maraka, pa smo imali priliku na to rješenje se žaliti i Županijski sud je to ukinuo. Koji je interes sudca predmetnog je bio? To sam saznala evo nakon 12 godina borbe. Znači, za tu nekretninu se vode dva ZK uloška istovremeno. ZK uložak broj 11, ZK uložak broj 31 u Dugom Selu na Općinskom sudu, što ja sam javno objavila na internetu, a zemljište u trenutku davanja kredita nije bilo zemljište vlasnika, odnosno poduzeća koje je meni prodalo nekretninu, nego se radilo o društvenom vlasništvu koje je bilo s pravom korištenja eksport drva, znači radilo se o jednom apsolutno ništavnom pravnom poslu, o jednom poslu koje je apsolutno jedna pobojna radnja koja je nezakonita i uopće nema nikakav temelj u nikakvim propisima ni važećim zakonima. Ali to njih ne sprečava da ja evo 12 godina vodim bitke. Uložili ste samo oko 2 miliona, jel, maraka? Pa uložila sam sve. 2 miliona maraka, uložila sam svoj život. Ja sam rekla, hrvatsko pravosuđe mi je ukralo život moje obitelji, ukralo nam je živce, ukralo nam je zdravlje, ukralo nam je imidž poslovni, jer vi kad jedanput dobijete crnu mrlju gdje se borite, ispadate vi nesposobni, a ne onaj tko vam nešto nametne na vaša leđa. I prvi korak je bio pokrenuti kaznene prijave 2003. i također nastaviti dalje pravnu bitku. Ja sam vjerovatno jedini slučaj u ovoj državi koja ima pravomoćna rješenja u svoju korist koja nisu realizirana. Znači, kod mene ništa nije sporno. 2003. godine je Županijski sud iz Velike Gorice ukinuo to založno pravo. 2000. godine je sudac Općinskog suda u Dugom Selu donio rješenje kojim uknjižuje vlasničko pravo i hipoteku banke kod koje sam se ja zadužila, međutim isto nije proveo. Punih 12 godina rješenje stoji na njegovom stolu. I tu sam ja nemoćna. Znači, nije stvar u tome da ja trebam se boriti za nekakva prava, već je stvar u tome što sudac ne želi provesti ono što je sam donio. Izvršenje presude. Točno. I onda kad je bilo kako je teško probiti u medije, naravno kako je situacija i klima u Hrvatskoj bila takva da ste morali o svemu šutjeti, ja sam odlučila napisati knjigu. Smatrala sam da knjigu mogu kao izdavač tiskati sama, dovoljno financijski sam bila jaka da sam je mogla i platiti sama i nisam je napisala za marketing niti za prodaju, već jednostavno da bi dala na znanje što se u Hrvatskoj događa. Kad sam odabirala naziv, onda je on proizašao iz jedne situacije u kojoj su vladajući bili skloni osuđivati, a Hrvatska i ja smo na jednoj strani. Znači, Hrvatska to je onaj narod koji u stvari proživljavao slične situacije kakve sam i ja proživljavala. Pa otuda onda i taj naslov. Znači, Hrvatska to je narod, a pravosuđe su na drugoj strani, odnosno oni protiv kojih se mi, ne mogu reći protiv kojih se borimo. Mi se samo borimo protiv nezakonitosti u hrvatskom pravosuđu. Smatrate li da je pravosuđe možda rasterećeno korupcije i Ne, mislim da stanje nikad nije bilo gore. To je moje osobno mišljenje. Da, ali taj stav ne proizlazi iz mojeg mišljenja, nego proizlazi iz činjenica. I iskustva koje... Točno, znači nakon osnivanja udruge i prije toga, skoro 3 godine prije toga, meni su se obraćali ljudi iz cijele zemlje. Znači iz svih krajeva Hrvatske, imamo iz Bosne, iz Hercegovine, znači pa čak i iz Albanije. Imamo ljude sa svih krajeva bivše Jugoslavije koji se obraćaju, iz Slovenije imamo velike podrške, da.
koji u stvari su na sličan način oštećeni i koji u stvari prepoznaju u toj mojoj priči sebe. Znači ja kad kažem Hrvatska, onda smo to svi mi. Znači svi poduzetnici kojima su firme propale, svi koji su imali primamljive nekretnine pa su netko je onako fino pretpostavio da je to jedan dobar zalogaj koji može prezalogajiti. Ljudi koji su ostajali bez svojih stanova, recimo evo trenutno imamo dva slučaja gdje su vlasnika nekretnine, vlasnika stana u Zagrebu, tužbom za smetanje posjeda nakon 18-godišnje pravne bitke čovjeka tjeraju van iz stana. Mislim, to je smiješno. To ne da je tužno, mislim nije smiješno, to je tužno. Prema tome, prošli tjedan sam se čula s čovjekom, Županijski sud je prihvatio ovo mišljenje i presudu Općinskog suda i uvažio i čovjek mora izaći iz svog stana. Znači tu ustavna prava više ništa ne jamče, vlasništvo više nije zaštićeno, mi Hrvati nemamo apsolutno nikakvog prava. Iako stoji u Ustavu da je neprikosnoveno vlasništvo. Točno. I drugi slučaj, evo danas sam upravo bila sa gospodinom koji je također vlasnik stana, koji je kupio prvo kao stanarsko pravo je imao, nakon toga je otkupio stan i postao vlasnikom stana, uknjižen 1/1 u zemljišne knjige. Javni pravobranitelj je dao svoju suglasnost za odobrenje stanarskog prava, sve po zakonu i Općinski sud je donio presudu da se on mora iseliti iz svog stana i da su ugovori ništavni zato što se netko tko nema nikakva prava sjetio ga se tužiti. Mislim, evo, to su samo dva primjera, a takvih primjera ima na stotine i ako mi netko kaže da nema korupcije u pravosuđu, ja u to nikad neću povjerovati dokle god se takvi slučajevi događaju. Vi ste napisali jedno dosta oštro pismo ministru pravosuđa. Jesam. Ja sam ga jučer zamolila za prijem. Nije. Ja sam ga jučer zamolila osobno za prijem na kojem sam rekla da ću mu u par kratkih crta točno reći stanje u hrvatskom pravosuđu jer smatram da možda čak niti bez uvrede prema savjetnicima gospodina ministra, ali mislim da ili nisu dovoljno zainteresirani da prouče svaki predmet o kojem im se piše ili nemaju dovoljno vremena. Ali je činjenica da svi ljudi koji im se obrate za pomoć ne dobiju nekakav formalni odgovor, ja sam rekla šprancirani u otvorenom pismu, znači koji ne vodi ničemu. To nije rješenje. U zakonu o sudovima i u ovlastima ministarstva kaže da oni mogu pokretati stegovne postupke, da mogu ukinuti nezakonita rješenja, da mogu poslati reviziju u sudove u kojima se događa nekakva nezakonitost. Točno, međutim, od toga nema ništa. Znači, ministarstvo reagira na način da pošalje u sud jedan dopis i kaže, čujte, gospođa Lande Kanada se na vas požalila, što vi na to kažete? I sad, ja pitam vas, jeste li vi nešto razbili, a jeste. I hoćete vi meni reći da jeste? Nećete. Normalno, sudac odgovara, ne, kod mene je sve u redu, ta gospođa govori gluposti. To je konkretno bilo u mom slučaju, da je sudac rekao da ja govorim gluposti. Da, naravno, ja sam na to opet uputila jedan oštar odgovor. A isto tako sam rekla, jer je sudac prigovorio da čestim podnescima ometam rad suda, pa sam se pitala kako mogu ometati rad suda ako je zadnja presuda donešena, odnosno rješenje 2003. i ja od 2003. nisam stranka u postupku, kako ga mogu ometati? A pisali ste isto tako, ali kao poduzetnik. Pisali ste i ministru financija. Jesam, da. To je jedan pogled sa mog stajališta, s obzirom da zbilja imam iskustva iz prve ruke. Znači, od same organizacije i početka rada u tvornici do nabavke sirovine, do proizvodnje, do kompletnog izvoza, znači 100% izvoznik. Bila sam među prvih 5 poduzetnika u Hrvatskoj i prva žena poduzetnica. Znači da smatram da sam dovoljno kompetentna da neke stvari kažem i mislim da bi ministar trebao okupiti sve ovakve slučajeve koji mu mogu iz prve ruke reći gdje je problem. Jer samim poreznim opterećenjem se neće riješiti problem. Mislim, ja nekad kažem da vam to dođe kao da čovjeka strpate u samicu na 10 dana i nakon toga mu date onaj plug, ali onaj ručni kakav su nekad imali i kažu sad ori. Kak će orat? Mislim, nema snage, nema mogućnosti. Ako nema priljeva i prihoda, nema niti punjenja državne blagajne. Iz tog pisma je razvidno da dajete prijedloge rješenja nekih za poduzetnike, male, srednje, pa i ove veće, koji trpe sada golemi teret za iznalaženje rješenja kako opstati na tržištu.
Točno. Kako preživjeti i kako sačuvati radna mjesta svojim zaposlenicima, da ne završe na Zavodu za zapošljavanje gdje ih je već dovoljno za jednu poprilično zavidnu brojčanu vojsku. Pa tvrtke da bi uopće mogle podmirivati porezne obveze, prvi korak koji mogu napraviti je to je da smanje proizvodnju i da smanje broj radnika. Nemaju drugog izbora, ne? To je svaki pritisak u stvari od strane države, fiskalni pritisak, neki novi rezultira sa takovim stanjem. Ali evo, nadati se, jer vi ste napisali drugu knjigu koja se zove Anđeli za svaki dan, a to je, rekla bih, knjiga za dušu kao lijek od ovoga Neka nam sudi Hrvatska, a ne hrvatsko pravosuđe. Što znači da iz vas ipak ide životna energija i optimizam, vidite izlaz. U svakom trenutku. U svakom trenutku, mislim, ja svaki put kad ja obično kažem, reko ja i suci igramo se šaha, svaki dan vučemo nekakve nove poteze i proučavamo neke enigme u sudstvu, odnosno to proučavanje zakona i nezakonitosti je vrlo zanimljiva situacija i ako čovjek nema energije i dovoljno entuzijazma i vjere u pobjedu, neće niti uspjeti. Bili ste uspješna poduzetnica sa preradom drveta, izvozili ste te prerađevine prema inozemstvu i onda ste htjeli proširiti u stvari djelokrug vašeg poslovanja i digli ste svoju i muževljevu ušteđevinu od samo 2 milijuna maraka i uložili u širenje poslovanja dalje sa mogućnošću novog zapošljavanja za mnoge ljude. Mnogi bi to slomilo. Pa je, istina je. Mi smo prošli jedan vrlo težak krizni period u našoj obitelji. Prvo zato što je moj muž naučio na red. Znači, on je živio vani i sad još uvijek ima doživotnu i dozvolu boravka i dozvolu rada u Njemačkoj. I jednostavno mu je bilo nepojmljivo da se takve stvari događaju i prva stvar koja je bilo kad je pomislio, aha, ti si napravila nekakvu grešku. Trebalo mi je prilično dugo vremena dok je shvatio, mi smo bili izloženi privatnom teroru, znači doma su nas zvali na telefon, djecu su mi 2 puta srušili s auta, sa motora, sa drugim autom, jedan put je naletio auto na moje dijete, gume su mi bušili. Znači, da, ali to je, ta nekretnina je vrlo zanimljiva nekome, ja još nisam otkrila kome, osim što sam otkrila da je nekretnina neposredno uz budući onaj cargo centar, gdje je investicija vrijedna 250 milijuna eura. Tako da što je vaši 2 milijuna maraka? Ništa, da, pretpostavljam da je netko, da mu upravo još taj komadić treba da bi popunio cjelinu, međutim izgleda da sam malo tvrd orah pa im baš i nešto ne ide od ruke, ali je činjenica da su prilično bili zapeli u dokazivanju da trebamo odustati. I normalno da je to odrazilo se i na moje zdravlje, rekla sam to na početku, i na muževo zdravlje i na zdravlje moje djece. Imala sam tu nesreću da imamo 2 astmatičara u obitelji gdje je vrlo negativno se odrazilo na cijelu tu situaciju. Međutim, ja bih rekla da ti moji anđeli, i zato su i napisani na kraju krajeva, stalno djeluju. I da su oni ti koji našu obitelj drže na okupu, da su oni ti koji su u stvari ukazali na jedan put međusobnog povjerenja, međusobne podrške i međusobne sloge i smatram da samo hrvatska obitelj u zajednici, i to je recimo preporuka svima onima koji dođu u istu situaciju, da prvo obitelj treba biti na okupu i međusobno pokušati proanalizirati problem, a onda se zajednički boriti. Jer čovjek kad ostane sam, onda je nažalost prepušten sam sebi i nevolji i prvo što ga ubije to je tuga, a tek onda sve ostale nevolje koje poslije toga dolaze. Međutim, ne djelujete kao osoba opterećena tugom, nego kao osoba željna biti. Da, to bi se mnogi bi se u tome prevarili, zato što ja izuzetan tužan život imam. Evo, prošle godine su mi umrla 3 bliska člana u obitelji od karcinoma koja sam njegovala i recimo da je neprekidno isprepleten tugom i zadovoljstvom. Međutim, ja sam ona koja gleda na život kao na nešto što treba kvalitetno proći. Znači, svaki dan treba živjeti onoliko
koliko se može i upravo zato gledam na život kao na dar koji ne treba propustiti, već treba upravo na njega gledati sa tom energijom i biti borben i sebi u stvari osigurati ono što zaslužujemo i svojim ponašanjem i svojim radom i svojim trudom i svojim poštenjem na kraju krajeva. Međutim, vi osim što ste u ovim pravnim bitkama, vi ste i dalje poduzetnica. Jesam. Da li ste promijenili možda kvalifikaciju svoje struke kojom ste se bavili? Ne, ja drvo neizmjerno volim, znači u istoj sam branši, da tako kažem, samo što sam se prebacila na drvene kuće i montažne kuće, ali recimo da iskustvo koje sam prošla mi je bilo značajno u odnosu na budući rad. Tako da sam, recimo da znam preduhitriti sve moguće nevolje i da unaprijed mogu predvidjeti negativne okolnosti koje će se dogoditi s obzirom na sve ono što sam prošla, a prošla sam jako puno. I mislim da je upravo to znanje jedan veliki dar i jedno veliko blagostanje koje čovjek samo može priželjkivati, jer s takvim znanjem u stvari tek sad se osjećam sposobnom dalje stvarati i raditi, a nikako ne odustati. Da, ali ste osnovali i udrugu, Točno. na čijem ste čelu i koja osim što se bavi bitkom, odnosno problemima ljudskih prava, problemima pravne zaštite oštećenim strankama u sudskim postupcima u Lijepoj našoj. Vi se bavite i humanitarnim radom, koliko sam pročitala, odnosno ono što rijetko tko da neki svoj doprinos, vi ste dali doprinos udruzi djece oboljele od Downovog sindroma. Što me malo zateklo, moram priznati, kad sam čitala, jer kada imate osobu koja je poduzetnik, obično imate predođbu o toj osobi energična, čvrsta, sa ciljem, poslovnim ciljem, jer danas je neopaka, ne mora biti. Niti jedan poduzetnik nije opak ukoliko se bori na tržištu koje je vrlo zahtjevno i koje je podložno u ovim teškim vremenima, golemim turbulencijama, boji se za opstanak. Tu nema opakosti. Opako je jedino ono što se dogodilo vama gdje se nelojalna konkurencija ili neki savez interesa uključio na nelojalan, nelegitiman i zlouporabeći pravosudni sistem način. A kod vas nailazimo, znači poduzetnik koji je racionalan, koji je promućuran, koji ima viziju o svom poslovanju, obiteljska žena koja ima svoju obitelj, koja je uspjela obitelj održati na okupu i steći golemo povjerenje supruga. Ja mogu vam reći, dići životnu ušteđevinu od 2 milijuna maraka uložiti u biznis kad je suprug na putu. To može samo osoba koja uživa golemo povjerenje. Zatim napisati anđeli za svaki dan, vjerovati da smo okruženi anđelima, našim zaštitnicima, što toplo vjerujem i želim vjerovati i ja. Svatko od nas ima svog malog anđela za svaki dan i velikog anđela zaštitnika koji pazi na ono na koji način djelujemo svakodnevno u komunikaciji sa drugima. Upuštati se i u struku koja je veoma zahtjevna, to je moja struka, pravo je ipak i moja struka, koja je veoma zahtjevna. Ljudima se čini da je ona jednostavna, da se prate samo zakoni, no ona se mora promišljati i mora se časno, doista časno u njoj djelovati i primjenjivati u svaki dan i na jedan način pružati pomoć i zaštitu onima koji nisu imali dovoljno snage, odnosno spretnosti da uđu barem u jedan dio profesije koja je toliko zahtjevna, pomoću svog iskustva. Što dalje mislite? Širite svoje horizonte, mislim, doista. Pa imamo vrlo velike planove, recimo prvo rad udruge ima vrlo velike
brojne ciljeve koje želi dostići, a to je želimo okupiti što veći broj ljudi, volontera koji bi se na mnogim područjima mogli angažirati. To je prvenstveno oporavak gospodarstva i to je cilj, znači koji je neposredno povezan sa pravosuđem. Zatim želimo animirati žene po selima koji rade ručne radove, umjetnine, koji su, ne znam, samohrane majke, žene koje nikad nisu nigdje privređivale. Točno, pa te njihove proizvode, recimo to sam vidjela dok sam živjela u Njemačkoj, oni imaju jedan časopis koji se